Radio Zagreb. Hrvatska postaja Radio Zagreb. Slušajte Radio Zagreb. Zamjenik poglavnika i zapovjednik cjelokupne oružane snage slobodne hrvatske države, gospodin Slavko Kvatarnik, uputit će proglas hrvatskom narodu. Hrvatski narode, Božja providnost i volja našeg saveznika, te mukotrpna, više stoljetna borba hrvatskoga naroda i velika požrtvovnost našeg poglavnika doktora Ante Pavelića, te ustaškog pokreta u zemlji i inozemstvu, odredili su da danas pred dan uskrsnuća Božjeg Sina uskrsne i naša nezavisna hrvatska država. Pozivam sve Hrvate, na komu god oni mjestu bili, a naročite sve časnike, počasnike i momčad cjelokupne oružane snage i javne sigurnosti, da drže najveći red i da sve mjesta zapovjedniku oružane snage u Zagrebu prijave mjesto gdje se sada nalaze, te da cjelokupna oružana snaga s mjesta položi zakletvu vjernosti nezavisnoj državi Hrvatskoj i njenom poglavniku. Cjelokupnu vlast i zapovjedništvo cijele oružane snage preuzeo sam danas kao opunomoćeni poglavnik. Dok živati, za dom, spremni!